Vaništi on spasio. 30. godina je Ljubice i to je doista impresivan broj. Svi oni koji su bili s nama duže vrijeme ili kraće vrijeme znaju koliko je truda potrebno da se od jednog malog djeteta koje je eto, stasalo jednom prekrasnom idejom nekolicine ljudi naraste jedna prekrasna 30-godišnja žena koja ima puno toga za ponuditi. Ono što bih samo htjela je istaknuti da je tih 30 godina nastalo zahvaljujući mnogim ljudima koji su pomogli ovoj Ljubici, ne samo u gradu Samoboru, ne samo u Pučkom otvorenom učilištu, nego i u vašem društvu književnika. Puno pjesnika je tu pridonijelo da današnja Ljubica izgleda ovako kako danas izgleda. Moram priznati da mi ipak najviše veseli kada ovdje imamo dječicu koja nam redovito sada dolazi u sklopu Ljubice. Njih šestogodišnjake, sedmogodišnjake koji po prvi puta čuju priču o Ljubici i kada shvatite da priča o Ljubici neće nestati s nama, nego da ona nastavlja se dalje i da će ti malci koji imaju 6-7 godina uskoro biti 20-godišnjaci koji će imati ili 30-godišnjaci svoje malci, da će ta priča o Ljubici zaista zaživjeti dokad možemo se zamisliti. Jednako tako imam potrebu se zahvaliti, evo Jože je danas bio s nama u sobi. Za vas koji ne znate, doista je Jože život težak i to što je uspio izdvojiti ovih 15-20 minuta, to je jako puno. I mene je jako veselilo što smo uspjeli to dogovoriti, evo ja sam ga i pokupila od kuće i vratila ga nazad jer znam koliko mu je teško odvojiti se od kuće. Jako je puno doprinio, ali ne samo i on, nego i mnogi drugi ljudi. Među nama nema gospodina Burića koji je dugo bio s nama, koji je doista dao jedan prekrasan obol, a nadam se da će evo i novi ljudi koji dolaze, kao što je evo Valentina koju ćete kroz ovaj današnji dan upoznati, preuzeti ovu priču i nastaviti tako u velikim cipelama hodati naprijed dalje. Isto tako ono što me veseli da svake godine nešto novo u Ljubici dodajemo, pa evo ove godine ćemo dodati i to da ćemo na jesen putovati konačno u mjesto gdje se Vraz rodio. Uspjeli smo dogovoriti suradnju sa slovenskim vijećem nacionalne manjine grada Zagreba. Evo, tu ste, zaboravila sam već. Odlično ste rekli sve što ima. Jer mi je to jedna prekrasna priča da konačno mi vidimo gdje je to, otkud je to došao Vraz i da se spojimo sa našim susjedima i da ta suradnja ide još bolje i još bliže nego što je bila do sada. Evo, toliko od mene. Još jednom veliko hvala što ste došli. Evo, veliko hvala gradu Samoboru i Zagrebačkoj županiji koji pronalaze u ovom svijetu brzih i ponekad suludih odluka i financija i svega, pronaći razumijevanja za poeziju, za kulturu i na tome im veliko hvala. Evo sad da bi dala riječ gospodinu Frankiću, dožupanu Zagrebačke županije. Ispričavam se, ja sam jako uzbuđena. Mislim, ovo je 30. Ljubica, onako, wow. Hvala lijepo, ravnateljice. Dragi pjesnici, ja bih vas htio od sveg srca pozdraviti. Htio bih vam zahvaliti, jer ovo je ipak 30. Ljubica. A htio bih isto tako probati svima nama dati jednu, izreći jednu želju našega Jože. A to je da mi ovu Ljubicu moramo po cijelom svijetu pojačati i proširiti. Jer ako su neki na temelju neke nepostojeće ljubavi napravili velike priče, mi imamo pravu ljubav. Imamo muzu koja je Vrazu dala da napiše što je napisao, da opjeva što je opjevao. I da vi svi opjevavate evo već 30 godina. I hvala vam na tome, a ono što svima nama je u zadatku i nama koji možda možemo na to više utjecati, da stvarno od Vraza i Ljubice stvorimo planetarnu priču. Hvala vam. Nekoliko riječi ispred grada, gospodin Šojić. Evo onda još jednom svima lijep pozdrav u ime grada Samobora. Zahvaljujem da smo se okupili u ovako velikom broju.
koristim priliku evo da svima onima koji su započeli ovu priču o Ljubici i Vrazu, da se održala 30 godina, posebno onima koji su zapravo i danas organizirali i dopunili ovaj dio našeg zapravo djelovanja kroz ova tri dana koje smo imali u Samoboru i da smo se odazvali. Poštovani pjesnici, dragi prijatelji, još jednom dobar dan i dobrodošli u Samobor. Lijepo je reći po 30. put, dobro nam došli. Vi možda znate i bolje, ne možda, nego sigurno znate i bolje od mene. Čuli smo neki dolazite ovdje 29-30 godina. Sve vas lijepo pozdravljamo. Uz pozdrave će vam se na početku pridružiti i gospodin Darko Šonc, predsjednik Vijeća Slovenske nacionalne manjine grada Zagreba. On nam se pridružio prije nekoliko trenutaka, pa evo molim da nas i on pozdravi. Oni su naši dugogodišnji partneri i prijatelji i čuli ste ove godine putujemo i u Cerovec. Evo ga, gospodin Šonc je ovdje, pa da vas i on pozdravi danas. Hvala na pozdravnim riječima. Da, sa velikim zadovoljstvom vas mogu sve pozdraviti, pogotovo što je moja prethodnica rekla da je to već 30. put. Meni je ovo već jedno 40. put, ne na ovom festivalu, nego u ovom parku. Evo, drago mi je da je Stanko Vraz ta poveznica koja nas povezuje, koja je taj most između Slovenaca i Hrvata i ne samo kao veliki pjesnik, nego nas povezuje kao čovjek koji je zaista bio u onom pravom smislu, što piše i na spomen ploči u Gornjem gradu, postoji spomen ploča u Stanku Vrazu, gdje piše Slovenac Hrvat. Zamislite kako je to lijepo, jer ta spomen ploča je postavljena prije jako puno godina i postavio je Društvo Hrvatskog zmaja. Evo, pošto je ovo danas i večer i cijeli dan namijenjen, pogotovo ovaj trenutak poeziji, a ovo što ja govorim baš nije poezija, prema tome još vas jedan put lijepo pozdravljam, želim vam ugodan, u Samoboru je uvijek ugodno, ne trebam ni željeti ugodan boravak. Vrijeme je lijepo i mislim da će biti jako lijepo ovdje i da ćemo se lijepo družiti. Hvala lijepa. Hvala vama. Kao što su i moje prethodnice prošle godine rekle, vi meni pjesmu, ja vama zbirku. Ove godine 30. Ljubica zbirka ovdje posebna je po mnogo čemu. Ima nekoliko lijepih tekstova, ja neću otkrivati sve detalje, no moram reći da vas pozdravlja njena urednica i moja prethodnica Vanda Bartulica. Ona danas ne može biti s nama, ali sve vas lijepo pozdravlja. Njeni stihovi su također u pjesmi. I ono što je zanimljivo, da na kraju pjesme su stavili smo sve stihove ovih prvih 30 godina iz prolaza hrvatskih pjesnika, da i na ovom mjestu u zbirci za 30 godina budu sačuvani i da ih vi svi ponesete doma i s vremena na vrijeme pročitate i sjetite se Vrazove Ljubice i sjetite se nas i Samobora. Kad smo već govorili o godinama i družimo se već 30 godina, Društvo hrvatskih književnika druži se s nama i puno, puno prije. Kad smo gledali dokumentaciju u Gradskoj knjižnici, radili izložbu ove godine i njima se zahvaljujemo i uključili su se ove godine u organizaciju Ljubice s jednim haiku natječajem. Neki od vas su također bili sudionici. Našli smo novine iz 1910. godine. Prvi Samoborski list u kojem Bogomil Toni piše: Društvo hrvatske književnika bilo je ovdje negdje oko 1904. i 1901. kad je osnovano društvo. Bili su u Samoboru i otkrivali su spomenik Ferdi Livadiću ovdje. Veli i piše Bogomil Toni, navratili su do Ljubičinog groba i položili su lovorov vijenac. Tako da Društvo hrvatskih književnika, mi se družimo puno, puno više nego 30 godina. Evo, to sam htjela reći da ne zaboravim večeras.
Ja ću kao i do sada pročitati abecednim redom nekoliko vaših imena. Ja vas molim da se pripremite, uručit ću vam zbirku. Imamo i prekrasnu glazbenu pratnju. Ove godine su mladi glazbenici s nama. Evo, malo ćemo sada prvo red poezije, zato smo i došli. Okrijepite se ovdje, svašta smo vam nešto pripremili i predlažem da krenemo s poezijom, dosta smo pričali. Molim da nam se pripreme gospođa Acija Alfirević, Ludvig Bauer, Abdul Bečirević, Tito Bilopavlović, Ida Bogadi, Božica Brkan i Zlata Bujan Kovačević. Izvolite. Nije bilo generalne probe, improvizacija. Dobro večer svima. Ljubici čestitam 30. rođendan. Nastupam ovdje prvi put 2006. zatim sa pauzama zadnji put prije, čini mi se, 2 godine. Sretna sam, doputovala sam sinoć iz Beča. Povratak. Presahnuo je Tibar. Moje ga suze ne mogu naplakati, ni moji jecaji vratiti njegov huk. Gdje su njedra raskošne mesaline? Suza nemam ni glasa. Postajem pjesak. Rasipam se u prostor. Noć beskrajnu, koja nije rimska, nije noć. I sad nešto specijalno za Ljubicu. Vječnost. Prolazim kamenim pločama. U prolazu izmamljujem jedan zvuk iz zlatne rire. Uz njen vrh, na preponu, razapirem svoje tijelo, a na okvir stavljam tvoje ruke. Hvala. Nisam ništa narastao u ovih 30 godina. Mogu ja? Možete u miru, tam pa mi vratite. Mogu ja. Daimonion. Wittgensteinu je teško proturječiti. Stoliko poezije i logike pripovijeda o jeziku taj plemeniti Ludvig. Noli turbare, noli turbare. Klavinskom preciznošću veze ne prekinut potpuri. A ja, kentaur, grubo razbacam pjesak. Jer neporecivo je prije jezika. I osjećaj i riječ izviru ispod slikovitih padina svijesti. Tek kada se prepriča, san prelazi u jezik. A sačuvavši pupčanu vrpcu, može postati bajka. Sve je ovo samo isprika što ne mogu točno nazvati ono što ti kazujem usnama, jezikom, dlanom. Pozdravljam se. Uvijek mi krivo ime izgovaraju, ali nema veze. Ljepota previše. Igraj se s ljepotom, jer ona je lijepa. Samo ne pretjeruj, postaće ti slijepa. Sa ljepotom nježno, s njom se samo mazi, ne daj joj da vlada, odnesće te vrazi. Ona ima bljesak blaženoga sjaja, ako te zabljesne, oslijepiš do kraja. Tad nastaje tvoje bauljanje slijepo, previše ljepote zna ne biti lijepo. Domovina često sinove pojede, najveće ratnike i ljepota žene. Hvala. Ida Bogadi, izvolite. Sjećam se šumskog čovjeka, krupnog, zaraslog u koru, sakrivenih naočala iza očiju. Sunce nije ga uspavljivalo. Bio je kao krošnje u podne. Brojala sam lelujanje lišća oko njega. Bilo mi je sasvim očito da smo svi u njegovom snu, koji hoda livadom punom ljekovitih trava. Što je on postao zatvoren u 2 lijesa i zaliven betonom?
nisu zavijali psi, niti prhalo raskidano vrijeme. Sve je jednostavno udahnulo i prestalo. Otkucavala je ponoć. Smrt, bijela kost. Mršavi sivac i on na obzorju nepomično gledaju izgubljenim licem galebove koji kričeći vrtlože nebo. Zapljusnute krošnje i ulice valovima. Zaboravila sam koliko i što trebam proći da bih se vratila u lijevak ptičjeg plesa, kao riba dubokog mora, do zlatnog lubina, kraj šumskog čovjeka. Božica Brkan. Dobar vam dan. Ja sam tek treći puta na Ljubici sa preskocima iz jednostavnog razloga, baš smo razgovarali, što se u isto vrijeme održavaju i sisački i crikvenički pjesnički susreti, svi vrlo zanimljivi, međutim Samoborski je zaista poseban, tako da mi je drago, ja se uvijek jako dobro osjećam, a i danas ću vam pročitati jednu pjesmu koju prvi puta čitam. Ona je sa ovog natječaja Golub i iz jednog ljubavnog triptiha, a ja ću vam pročitati pjesmu drugu, koja se zove Rebra. Rebro po rebro čokolade, vrlo crne zbog visokog postotka kakao, kao da kakaovac uopće ne izumire. Rebro po rebro, kao Adamovo odlamaš. I dodaješ mi odsutno globam, grizem kao led. Sladim se hladnoćom, sladim se gorčinom. Toliko je crno rebro da mi je život više gorak nego sladak. Crne mi se misli čim pomislim da bi mi tako olako dodavao svoje rebro. Već to što moram razmišljati diskvalificira nas kao na zakatehističku storiju za koju već tisućljećima utvrđujemo je li suštinska ljubav ili je suštinska vjera. Kao da i ljubav nije vjera, vjerovanje, povjerenje. Morala bih se zadovoljiti da me poslije ovoga deserta izvedeš na Rebarca kakva baš voliš. Lakirana, sjajna, glazirana, bila kineska ili američka, samo da nisu ova naša svagdašnja, samo da nisu naša domaća lagano prodimljena, samo da nije ovo naše, kao da i to nije tek ljubav. Zlata Bujan Kovačević. Lijepo pozdravljeni iz upravo tiskane zbirke ljubavnih pjesama, posljednja među njima. Zamka prostora i vremena. Koji sraz plavne vode vremena, zapljusnuta dvorana, tlo ispod nogu nestaje. Zakriven kao uvijek i za sviju, iznova lako prepoznat taj od roda moga. Zrak svjetla u šarenici boje obrađenog drva buduće lađe, ruka gladi glatku površinu, dok moje lice sudbom izdjelano počinje blijedjeti u zamišljaju. Teško se kidaju veze plemstva bliskoga. Čak i nadimak nam je isti. I davni nam pređi sozali vijehu. Još samo jedan zor. Još dijelić grgoljava glasa uz bljesak bjelcatog osmijeha. Još komadićak vedrine i ovo zemaljsko svršava. Sladost je bila samo na vidiku. Žudnje izronjene iz sviju prethodnih života tjeraju me odavde, vrištim, a ipak ću pjesmom izaći. Postskriptum. Izavela strpljivo čeka onaj vjerni. Ima knjigu. Pozivamo mlade glazbenike, Leandro Havliček i Marko Vucković. Izvolite. Letiš kao ponudjeli vlak.
srce kuca sto na sat. Lete riječi, lete stvari, brže nego svijet oko nas. Oko tebe mrkli mrak, i kad je mrak misliš da si sam. Kreni naprijed, makar u mrak, vidjet ćeš da nisi sam. Ali jutro spočetka, ne daj večeri da ukrade dan. Svaki dan ista priča, vrijeme ide uzalud. Kreni naprijed, makar u mrak, i nisi sam. Ali jutro kreće ispod četka, ne daj večeri da ukrade dan. I čuješ li kako zvona zvone iz mraka dolaze, ljepše boje, i znam da mi ne vjeruješ, ali samo malo vjere trebam od tebe. Ali jutro kreće ispod četka, ne daj večeri da rade dan. Evo jedna malo veselija, ne zaboravi. Ne zaboravi na strast, na radost, na sreću. Ne zaboravi na snagu, ljepotu i bol. Ne zaboravi na oblake, na kišu i na obljeće. Boravi na oči, na pogled i smijeh. Ne zaboravi na ljude koji te vole najviše. Ne zaboravi na one koji više ne vole. Pjevati i na sav glas, i usto svirati kontrabas. Ni na čas ne zaboravi na nas. Ne zaboravi na strast, na radost, na sreću. Ne zaboravi na snagu, ljepotu i bol. Ne zaboravi na oblake, na kišu i na proljeće. Zaboravi na oči, na pogled i smijeh. Ne zaboravi na strast, na radost, na sreću,
ne zaboravi na snagu, ljepotu i bol. Ne zaboravi na oblake, na kišu i na proljeće. Ne zaboravi na oči, pogled i smijeh. Pjevati na sav glas i usto svirati kontrabas, ni na čas ne zaboravi na nas. Hvala, čućemo ih i kasnije. Riječ je o autorskim stvarima sve. Nastavljamo dalje. Molim da se pripreme Lidija Dujić, Biserka Goleš-Glasnović, Stanka Đurić, Cvjeta Grijak, Mate Kavelj, Toni Keglević, Nikola Kristić i Sonja Kušec. Hvala. Lidija Dujić. Evo me. Hvala. Iza leđa. Clickbait. Sparili smo Lanu i Kecea, kojega po vuku prevode kuci. I sve odmah zamirisalo na damu sa psićem, šetalište, Čehova i 894. Zažutjeli smo Lanu i Kecea, ljubavnim koktelom između stogova kamelija, u maglenoj opatiji na čijim krovovima radnici smjenjuju galebove, a faktograf registrira galeriju silueta bez provjerljive veze sa stvarnošću. Prinijeli smo Lanu i Kecea kao žrtve klikabilnosti, mačkama što glume sfinge na ulazu u veljaču, leđima okrenute moru, koje sve pliče zaranja po nove zagonetke. Hvala lijepa. Biserka Goleš-Glasnović, izvolite. Tvoja Terina, ne smijem te dodirnuti, a tako sam ti blizu i gledam te. Ujutro tmurnog i tamnog, u podne blistavog i otvorenog, bijelim lađama i zahrđalim tegljačima. U sumrak ružičasto obzorje prislanja se na te i otvaram balkone i svoja ramena, tvom mirisu i dahu. Te godine nisam smjela do tvojih glatkih crnih školjki. Kažu da su ti vode preopasne, a ja nisam odavde. A nekad sam, kao da nije bilo tako davno, u prah mrvila tvoje crne glatke školjke i umetala ih na Terinu, sredinom koje, ili je to bio tvoj ružičasti obzor, sunce izvire iz vodene tame. Stanka Đurić. Dobar večer. Jutro se ukopava u mene. Pauci još nisu napustili svoje mreže tu na glatkoj površini tijela koje udiše san. Nestat će čarolije čim nasrnu na nas budni očajnici u želji da nas razdvoje. Očišćena od dodira, naprosto će podići nas i odnijeti na rukama, kao što se djeca odnose i usnuli. Hvala vam lijepo. Pjesmu. Cvjeta Grijak. Izvolite. Dobar dan svima. Diptih. Sjajnih očiju, razdrljene košulje, s visoka, kaže da me voli. Još je topao tijela meni nepoznate žene i pun tjelesnih mirisa poslije ljubavnog grča. Kaže da misli na mene dok je s drugom. To je samo seks bez ljubavi, kaže. Ne želim biti mazohist. Ne želim znati s kojom je po redu i što je govori dok dahče nad njom. Ne, ne želim znati. Želim da ga ne volim. Mutna pogleda i krvavih očiju grli bocu piva ili što drugo dohvati. Može i bocu ruma za kolače iz špajze. Čini se da bi popio i pitralon iz kupaone kada je u krizi. Zatrovan pićem i cigaretama sebe ne osjeća.
Baca u nepovrat trenutke života, daleko od naših tijela, od osjećaja, daleko od moje želje za njim. Negdje izgubljen putem, siromah oholi se nad blagom života i ispričava po ne znam koji put. Ostajem gladna i žedna njegova tijela. Mate Kavelj. Dobar dan svima. Bijela ruža. Draga, reći ću ti večeras pjesmu o ljubavi. U tišini noći poput ruže bijele, jer tišina je san koji snivam za te tvoje usne čedne. Samo dodir ruke čekam tiho, kao java snom se budi i misli su moje s tobom kao ruže bijele procvjetale jutros. Molim te, ljubljena, ne idi od mene ni na jedan tren, dok bijela ruža miriše, natopljena čežnjom samoće i usnu nas bude. Hvala vam lijepo. Toni Keglević. Dobar dan svima. Spuštajući se odozgo sa lijepe tri dame, zaboravio sam svoj auto i naočale u njemu, pa se ispričavam. Kažu da u 78. to počinje. Zaljubljen i tužan. Oh, kako sam zaljubljen u tu bajkovitu ljepotu, što cijeli život gledam upijajući njenu divotu. Te prekrasne šume i polja, brežuljci, rijeke, jezera, najljepše plavo more i prekrasno buđenje zore. U svoj toj veloj ljepoti samo još fale ljudi, jer jako je malo onih što svijest se u njima budi. Do kada će trajati ljepota dok čovjek u njoj spava? Oči su moje sretne, sve više me boli glava. Zaljubljeno dalje trajem, u snove se upuštam duge, jer čim sam više budan, sve više pun sam tuge. Nikola Kristić. Neki su tu 30 godina, a neki u prezrelim godinama su ovdje četvrti put čak, mladi pjesnici. Vjerujem i nadam se da će bar neki od vas biti po prvi put, neki po drugi put. Na festivalu poezije nagrada Vesna Parun u Stubičkim Toplicama 22. lipnja. Evo, govorit ću vam pjesmu Daleke blizine iz istoimene zbirke. Možda bi ovako nešto o nekoj svojoj ljubavi govorio i nekad davno Stanko Vraz. Čekao sam vijek cijeli. Dočekao nisam, sad je jasno. Prazan pogled, obzor bijeli, što šta ili za sve, sad je kasno. Idem neku tražit, možda sreću, gdje ne moram nikog pitat, sve što hoću i što neću, makar stao sam sad skitat. Godine su znake utisnule, bore nove, kosa srebrom sjaji. Riječi ružne, odnos zapljusnule, a prazninu duša taji. Kako ostati uspravan, a ne svačen bez radosti? Cijeli život bi paravan, dalek od ljubavi i dragosti. Sve to farsa jedna jest. Mada, osta nada iza magle, iza brijega, crven krov, vrt i brijest, tražeć mjesto novog stijega. I samoća je za ljude i gledanje u daljine, misleć možda
mogle da bude, ali nespojive i daleke bile su blizine. Stoga, bolje svakom svoje. Ti na svojoj, ja na drugoj strani. Bolje biti sam sa sobom nego biti sam u dvoje. Hvala. Sonja Kušec. Primam se. Izađimo, rekoh. Vani se ljeto obećaje, a svibanj je. Svježe pokošena trava sladi zrak tugom i nepovratom i škaklja me u grlu. Tjera na plakanje. Još malo. I lipe će otvoriti svoje cvjetove i med će poteći duž drvoreda. Ti savijaš ruku u laktu kao da činiš alku i kažeš primi se. Primam se. Pa kao široka riječna lađa plovim uz tebe. Da, baš kao široka riječna spora lađa, mirna i sretna, jer i onako nije nikada sanjala da bi mogla biti ptica ili hitra bijela jedrilica. Hvala, evo pjesma. Mlada glazbenica, Nemirna Mirna. Izvoli. Dobar dan svima. Ja sam Nemirna Mirna, ali evo, prva pjesma koju ću vam odsvirati večeras, po vremenu, je zapravo Mirna. Tužnog naziva, iz smrti se rađa pjesma. Prljavi kutak u starom motelu, prašina posvuda, žohar u koktelu. Sve za ljubav, govorim sebi, e da ne bi. Je dosta, ne mogu više, boli me, patim sve tiše i tiše, i sad me nema, nisam tu, nisam ni svjesna da i smrti rađa se pjesma. Hvala. A sad jedna isto malo ozbiljna. Zove se Tko je dirao šumicu? Zgrade rastu, drveća se ruše, mostovi se grade, polja se suše, a pak ja zaboravljam pojedince, jer se trudim gledat neku cjelinu. Sivi ta slika dok zurim u daljinu. Ono najbliže nam je daleko, ono nedostižno pred nosom,
pada, a da za početak zapitamo se tko smo. Ono najbliže nam je daleko, ono nedostižno pred nosom. Da, a da za početak zapitamo se tko smo. Tko sam ja, tko si ti, tko je on, tko je ona, tko smo mi. Tko sam ja, tko si ti, tko je on, tko je ona, tko smo mi. Ma tko sam ja, ma tko si ti, ma tko je on, tko je ona, tko je dirao pipi. Ma tko sam ja, ma tko si ti, ma tko je on, tko je ona, tko je dirao pipi. Tko je dirao šumicu? More smeća navire sa svih strana. Naša mana, kriva hrana, gutaš knedle svakog dana. Gutaš i govna i šutiš i sve dublja ti je rana. Ja stvarno ne znam, ne znam zašto si to radiš. Nema, nema smisla za muku. Izbori se za sebe, izaberi pravu buku. Ono najbliže nam je daleko, ono nedostižno pred nosom. Da, da, a da za početak zapitamo se tko smo. Ono najbliže nam je daleko, ono nedostižno pred nosom. Da, da, a da za početak zapitamo se, ma zapitamo se. Hvala. Hvala Mirna. Pozdravlja vas Fabijan Lovrić, poslao je pjesmu, ja ću je pročitati, a molim da se pripreme i Vlasta Mažuranić. Stjepo Mijović-Kočan poslao nam je također pjesmu, da se pripremi i Ivan Mlačić, Tugomir Orak, Josip Palada i Mirjana Pejaković je poslala pjesmu, Milan Pešorda. Ja ću onda pročitati Fabijan Lovrić. Pozdravlja vas, kaže da je slaboga zdravlja iz Knina. I Nina Novak. Da se pripremi, molim. Ako me bubice ne pojedu, obećajem da ću odvoditi ovaj program do kraja. Fabijan Lovrić. Pjesma o ljubavi 1. Ljubav je između dvoje ljudi. Najbolje mame i tate znaju. Neće nikakva roda, sestre i braću, mame i tate daju. Najljepše plodove svoje ponude sunca svjetlu, onda stidljivo kažu, u ljubavi se sretnu. A što li rade noću, dok mjesec kroz prozor virka, zašto ne kažu jasno, tko koga tamo dirka. I spavati mu ne da, a onda zaplače čedo, uzalud zvijezde i mjesec, uzalud matko gledo. Nitko vidio nije u noći ljubavni plam, osim mame i tate, i više nisi sam. Vlasta Mažuranić. Izvolite, Vlasta. Lijepi pozdrav iz lijepog Samobora. Ti znaš. Ti znaš kako čekati. Ti prepoznaješ moju svirku koja probija i kamene hridi u osami. Ti znaš kako proživjeti duge sate i jauk proljetnog vjetra. Ti znaš kako promatrati moje suze. S čašom vina u ruci koju mi pružaš,
snagom moći ohrabrenja uživaš u tišini naše igre ovog strastvenog doživljaja. Hvala ti. Ti znaš upaliti svjetiljku našu ljubavnu nakon buđenja. Hvala. Stjepo Mijović Kočan, za Kumulusima. Evo zapao je snijeg, sjenice. U njihovoj kućici, na hrani, vrapce na drugom kraju terase, počasti kruhom, kao i lani. Ne znaš gdje sam ili možda znaš, tu me s tobom nema ili ipak ima. Oblake smo brali, slikali trenutke, cijelog prošlog ljeta, al sad je zima. Ljeto, zima, jesen, mene nema, eto. Dok ne počneš priču, kao da me ima. I tada već tu sam, od riječi i dima. Ivan Mlačić. Izvolite. Dobar dan svima, dobar dan Stanku i Ljubici. Da smo lišeni vlastitih snova. Svako drvo nije samo drvo. Ni morska pjena nije samo pjena. Jer ne bi zemlja, niti more, ne bi bili tako bučni. Ne bi davne pjesme bile žive, imale dušu. Za svako godišnje doba nudile odgovore. I ne bi se vrijeme zaustavljalo u njima. Jer vrijeme sve stvara i sve drugo rastvara. Niti bi svjetlost tako brzo hrlila da rastjera tamu, da nema pjesama od kojih glasovi titraju kao žice na harfi i da smo lišeni vlastitih snova. Hvala. Nina Novak. Poštovanje, eto, moja će pjesma biti na slovenskom, budući da su me bili zamolili da napišem na slovenskom, a ja se nadam da ćete ipak razumjeti. Htjela sam se zapravo predstaviti s jednom drugom pjesmom, ali posljednji dana napisah jednu u kojoj Stanko dolazi Ljubici na groblje, pa eto. Izvolite. Pod nogami škriplje snijeg. Ugrizam se u tamo spomina, grebem po podstrešju davnih san, moči. Spokoj iskajem med pustimi grobovi, predajam sunkom stare se ljubezni. Davno že bi ugasnila, če v življenju doživel vsaj kanec drugačne bi luči. Tebe več ni. Breznadno zato zaziram se v dni, ko beseda vsaka izžarevala je strast. Nizam zdaj jih le še v zaporedja prazna, brez pomena. Z njimi brišem svoj v večno trpkost ujeti čas. Hvala. Tugomir Orak. Lijep pozdrav. Tugomir Orak iz Varaždina. Pjesma se zove Uskrsnuće ljubavi. Kada uskrsnem ljubavi u svjetlosti tvoga pogleda, igrat ću se skrivača sa sjenama djetinstva u rajskom vrtu oblaka nalik stručku bijelih ljiljana. Sliku mrtve prirode nastalu u trenu života koje okopnio sa paholjama snijega, zamotat ću uspomenama u tišinu sedefne školjke ispunjene čežnjom za nježnim dodirom usana. Iako igrom slučaja pronađeš sedefnu školjku na vrelom pjesku obale uz mutnu rijeku života, nježno je prisloni u srce, speri suzama čemera, otvori i prinesi uhu kako bi ti crni biser moje duše u mudrosti svjetlosti šaputao stihove o ljubavi
časti i poštenju, kao što vjetar šapuće lišću u vrtlogu zanosa, noseći ga u vrijeme i prostor koji oduvijek tražimo u ljubavnim snovima. Hvala. Josip Alada, izvolite. Srdačno vas sve skupa pozdravljam i dozvolite. U Samoboru ljubavi. Branitelji Hrvatskog obrambenog domovinskog rata, unebog Bogom pozvani, ružno govorimo poginuli, mlade duše ratnika nikad ne mogu poginuti. Samo uniformu promijeniti. I vi, teško ranjeni ratnici, suborci, od četnika promašeni, živi ste junaci i svjedoci, ja vas beskrajno cijelim i volim. To je moja ljubav u 80-ima života. Postrojeni u aleli branitelja, anđeli naši stoje u vječnosti, složni, odlučni, hrabri, vršim smotru, ratnik sam, zapovjednik, mladci od 16 do 40 godina, tako piše na pločama spomena, 48 ih je nebo pokupilo, mojih, vaših, naših, odlučnih, hrabrih, časnih, za ljubav domovine život su dali, hvala im, hvala im. Naša sloboda jezdi i slavi se sva vremena. Živa je Hrvatska domovina, mati, zemlja, država, naša slobodna među narodima svijeta slavno korača. Ljubica i Vraz, pruža im ruke ljubavi kroz zid spomena. Grad Samobor je dobio dvije slavne ulice, paralelno stoje u crkvu i sva ona vjenčanja, prolaz pjesnika i aleja branitelja. To nigdje nema, do u Hrvata, znanih pjesnika, stihovi na pločama, slave ljubav življenja. Hvala vam. Mirjana Pejaković, literatura i inventura. Život s tobom je literatura. Pipaš me pogledom, hipnotiziraš moje ljupke pogreške, oslikavaš sklad duginim bojama, ne mariš za uskličnike između treptaja i pogleda. Iz sigurnosti je iznikla zbunjenost, oplemenjeno uporište u neizrečenoj fazi. Skidaš mi oklop, pokrećeš me kao zupčanike, osmišljavaš vrijeme u svojoj neuhvatljivosti, svijest putuje prema smiraju, snovi se sučeljavaju s fantomskom stvarnošću. Poput mađioničara iz zapešća vadiš natpis. Zatvoreno radi inventure. Onda nastavljamo s glazbom. Pozivam da nam se pridruže Rea Ivanić i Martin Srića. Izvolite. Cestom, bez ikakvog pojma gdje li je tvoje mjesto. Jesi li kad bio tužan, toliko tužan da jedve čekaš sam, zatvorena u sobi samoće,
Ali se vrte iste ploče. Ja se likar izgubio sebe, tražeći smisao, tražeći tebe. I kada padne tamna noć, pitaš se hoće li sve to proć. Ja se likar izgubio sebe, tražeći smisao, tražeći tebe. I kada padne tamna noć, pitaš se hoće li sve to proć. Jesi li kad staju na rubu, gledao u ponor, vrtio misli u začaranom krugu, bez sreće, bez strasti, brojio dane, pitao što je s druge strane. Jesi li kad izgubio sebe, tražeći smisao, tražeći tebe. I kada padne tamna noć, pitaš se hoće li sve to izgubio sebe, tražeći smisao, tražeći tebe. I kada padne tamna noć, pitaš se hoće li svjetlo Hvala. Ide jedna malo veselija od ove. Ispričavam se. Jedan mali. Okej. Okay. Svaki put kad bi ostala sama, kara svjetlost bi postala tama. Tvoj bi glas otjerao maglu iz mene. Svaki put kad bi kiša me oprala, kada za klom ne bi pronašla, tvoj bi dodir osušio kapljicu s mene. Sve, sve što mi treba, zlatno sunce sred plavoga neba. Bez tebe život bio bi prazan, svaki bi dan bio rosaran. Ti si sve, sve što mi treba, zlatno sunce sred plavoga neba. Bez tebe život bio bi prazan, svaki dan s tobom je poseban. Svaki put kad bi odustala iz kreveta, ne bi ni ustala, tvoj bi miris probudio život u meni.
što mi treba. Zlatno sunce sred plavoga neba. Bez tebe život bio bi prazan. Svaki dan s tobom je poseban. Ti si sve, sve što mi treba. Zlatno sunce sred plavoga neba. Bez tebe život bio bi prazan. Svaki dan s tobom je poseban. S tobom je poseban. Svaki dan s tobom je poseban. Hvala. Hvala vama. Molim da se pripreme Josip Rudos, pročitat ću pjesmu, Goran Gatalica, Miroslav Tičar, Borben Vladović, Vlasta Vrandečić-Lebarić, kćerka. Nije stigla? Tu ste? Kriva sam. Evo, molim pjesnikinju Mladu da nam se, bude nam se predstavila sama. Tomislav Slavko Zekanović, Tomislav Zagoda, Sonja Zubović i Barbara Petanjak-Tanasković, čitat će nam Nikola Kristić. Jesam pročitala sve, to nam je posljednji set, blok. Joj, pardon, Davorin Žitnik, znam da ste ovdje, tu ste. Jesmo svi? On će zadnji. Može, može. Pročitat ću ja onda od Prudeusa. Josip Prudeus. Slatke jabuke. Gda lubav pređe, mam su tak žuhke kak vraz. Goran Gatalica. Nepristrane riječi. Golo srce zlorabi prazninu voljenoga bića. Nepristrane riječi igraju se mojom providnosti. Obezumljuje me iznevjereno uzvišenje koje nosi njena razigrana struja života. Žudnja i bol natežu nebesko remenje. Čini se mi se kao da će srce u mamuzama oslijepiti. Teret bremena ispire naše uši. Sumnje razdiru od naše otkucaje srca i riječi nas dotiču svojim žarnicama. Pa se uvijek vraćamo daleki i razvlašteni sunca u očima. Miroslav Tičar. Dobro večer. Jučer vraz, danas čuvar zmajeva, a u biti samo sakupljač riječi ljubavi. U daljine. Mogao sam napisati pjesmu, sasvim običnu i sjetnu, koji bi nas povela u svet čuđenja sa malim očima i dahom jasmina. Negdje bi zaboravili pisati prazninu, ne znajući da je praznina sve. Kad bi nas osmeh vodio za ruke i zaborav pokrio od zlih očiju, ušuljali bi se u sporedne sokake gdje nas poznaju odjeci koraka i poneki ružmarin s prozora. Nismo se predali kad je plakalo srce, niti smo prokrili sudbinu. U otvorene dlanove smo sakrili kapi rose i otišli u svoje daljine. Borben Vladović. Strepnja. Strepim kada si vesela. Strepim kada si bolesna. Strepim kada si mršava. Strepim kada si debela. Strepim kada si u avionu. Strepim kad si u kući, kada u tvome dvorištu laje i zavija pas. Strepim da dolazi netko tko ti želi nanijeti zlo. Strepim zbog zemljotresa, poplave, požara, prometa. Jesi li na tome mjestu? Strepim umjesto tebe, a ti samo pružaš ruke ususret svome životu. Vlasta Vrandečić-Lebarić.
Dobro večer svima, ljubim te Samobor. Evo ovako, bilo je i nekih prostih pjesama. Nečega od toga ćemo i ovdje naći. Aha, dobro. Plavac. Ne znam kad ti polazi autobus za natrag. Lagala sam. Bijah bila lagala u startu. Htjela sam da se osvrćeš i čekaš, da pitaš susjede i klince i starca i časnu sestru, da dugo tako stojiš u mjestu, u ovom kvartu. I znaš, nisam otvorila tvoj plavac. Nisam otvorila tvoj plavac od vremena posne večere. Ponekad pribavim drugi. Tvoj ne diram. Prošlost je lijepa. Uvijek je prošlost lijepa. Sve one godine slatke potiho fermentiram ko ispod čepa. Ne otvaram tvoj plavac, jer ako zamislim samo da sjediš kraj mene, mogla bih preliti čašu godištem gorke berbe. Tek pogleda tupa, u sate gorko slatke, zurim u pjenu, u vinsku čipku, što se za stjenke glatke hvata i dijeli iz jedne, u dvije, u tri čipke. I molba da nam najavite sljedeću pjesnikinju. Tena Lebarić. Hvala. Inače glazbenica, ali evo moram se pohvaliti, nemojte zamjeriti, ipak sam mama. Dobila je najviše lajkova iz Amerike, među nemam pojma koliko njih, svima se to nešto sviđa. Pitala sam baš neki dan, Dragu Štambuka, s kim se često čujem i koji vas puno sve pozdravlja. Što radi čovjek koji misli na engleskom, a piše poeziju? Piše na engleskom. Dobar dan, dobro večer. Tena, izvolite. Hvala. Dakle, kao što ste čuli, ja eto mislim i pišem na engleskom, ispričavam se. Ja sam Instagram generacija. Dakle, ovako. Clover above my lips. When I will be dead and forgotten, and above me fresh green grass will grow. I don't think that flowers will want to rise, or even ants to pass by slow. When I will be dead for you, I will lie peacefully under wet ground, with my eyes opened, deep and profound. Rain will refill them often, so I can continue to cry. Wind will dance with clovers, 'cause I was happy to die. Fireflies bottled above my grave, hanged on branches of cypress high, in some small backyard, in tombstone engraved, God bless this soul, her love wasn't returned, her mild heart we cherish and sent fragmented back to you. In return, people we talk and say, her last wish was to plant sunflowers to remind her of him. He was her brightest hours. She was not his son, just sin. Little bench under tree for poets to read her about love. If she couldn't have it while walking on earth, she deserves it now, even little from above. In pride among leaves, sprinkled with summer rain, in mist inhaled through roots, spread around her beautiful feet and intertwined with her long hair. Scent of hot air mixed with ground soil and her defeat. Left under ladybug's wings as reminder. Count their dots, they tell a story. Every dot represents a hole in her heart-failed glory. So when you see heap of bugs that are ladies in red gaining their dots, and each crying on that clover proudly in honor of her death, be still, my darling, and wait a little longer, then ship the legend forward. In solitude and weeping fate not found, we spend our hours. The ones who fall in love with poets will never find their joy, not on earth,
but deep, deep under clover-embowered ground. Tomislav Slavko Zekanović. Dobro večer. Lijepo vas je sa ovoga mjesta pogledati i veliki prostor i vesela lica. Ja ću, moja pjesma se sastoji od dva dijela. Voljenoj Gordani i Ljetna tišina. Voljenoj Gordani. Mogli smo prezimiti skupa, zima iz moga djetinjstva je došla i vjetar i nemir. Misli hodaju same, nijedna poruka nije mi bliska, bijeli valovi i bijeli galebovi, a bajave mi u ovo vrijeme cvjetaju. Silaze moje misli onoj koju sam najviše volio, moja jedina, svijetom zagljena. Ona je umrla prije 10 godina. 8. siječnja. Prava ljetna tišina. Sa ovom Gordanom sam ulazio u ovu pravu ljetnu tišinu, ljeti prava ljetna tišina, dvije grlice stoje na vršcima čempresa, more, sunce zasjalo me tijela od zapada, melodijom bubnja pokušao sam da ptice odlete, gledale su prema zapadu, a mi smo se divili ovom trenutku. Plava ljetna tišina, visoki čempres i na vrhu dvije grlice. Tišina, planina u daljini, mirisi trava i grmova, boje mora. Ispuni mi želju jednu, mali lahor, veličanstveno ljeto, ja mislim na tebe. Hvala. Tomislav Zagoda. Dobro večer, lijep pozdrav svima. Hvala Valentini da mi je pružila priliku da po prvi put sudjelujem na Ljubici. Pa ću vam pročitati jednu pjesmu iz Liker poezije za mlade, jer mladi su kategorija duha. I razmišljao sam hoću dužu ili kraću, pa sam se naravno odlučio za dužu kad već imam priliku. Djevica u adidaskama. Živjela si u golemoj zgradi nalik na košnicu, stotine stanara, automobila i lucidnih rješenja u borbi protiv golubova koji nasrću na balkone. Tvoja soba gledala na zapad. Ja sam kisnuo pod njom i izgarao u vrućici one godine na pragu novog tisućljeća kad je američka svemirska letjelica ušla u orbitu asteroida 433 Eros, a ruska podmornica Kursk potonula u Barencovu moru. Ti si bila u sretnoj vezi s mojim najboljim prijateljem, a ja sam hinio da te ne primjećujem. On ti je nadjevao svakojaka glupa imena koja su redom završavala nastavkom ica. Mimica, Ljubica, Mrvica, Slatkica, Vjeverica, pa sam ja predložio, naravno, sarkastično, Marija Djevica. Kažu da više nisi tako lijepa, da si se udebljala, da tvoje oči više nisu onako ubojite, da su to obične oči umorne od promašenih ljubavi, oči bez iskre, oči računovođe. Ali ja te pamtim onaku visoku napetu, bujnu, punu života kako istrčavaš u adidasovim tenisicama onog dana dok ruska podmornica tone negdje u dubinama Barencova mora i juriš u zagrljaj onom džubretu od mog najboljeg prijatelja. I vi se ljubite, tako silno da će popucati asfalt pod vašim nogama. A ja stežem vrećicu sa svojom toplom kiflom iz pekarnice iza ugla i molim se Bogu da ga ostaviš samo od sebe i da napokon shvatiš kako za tebe postoji nešto mnogo bolje. Ja. Ali nema veze, bilo pa prošlo, ljubio sam i ja svakojake
što me navelo do zaključka da nemam neki svoj tip. Crne, plave, brinete, mračne, depresivne, vesele, šašave, plavoke, smeđoke, zelenoke. Meni je posve svejedno. Bila je jedna crvenokosa sa zelenim očima kao iz bajke i jedna crnokosa s plavim očima i rasplesanim nogama i jedna plava blijeda kao sir. Sve su me voljele i ja njih, posebice ova blijeda kao sir. Ali ništa se ne može mjeriti s provalom ljubavi koja se dogodila one godine kad je američka letjelica ušla u orbitu asteroida 433 Eros, a ti si istrčavala iz svoje košnice u crvenim adidaskama u zagrljaj mom najboljem prijatelju. Hvala. Hvala, Viktor, za vas. Hvala, jako ste ljubavce. Sonja Zubović. Dobar večer svima. Kad već imam priliku, ja ću kratko. Sram bilo ovog prijatelja od Zagode. Izvježbala sam odlaske. Ne brini, izvježbala sam odlaske. Kad se dotakne ta granica, jednostavno samo odem. Nikad se ne osvrćem, ne zanimaju me mostovi, potopljeni u rijeci, nisam sklona svršenim vremenima, damski sve zaboravim. Nestanu svi zapisi u memorijskoj kartici. Izvježbala sam obrisati udarce. Ne možeš ni zamisliti koliko se trudim zacijeljenih rana hodati svijetom uspravna i sama. Hvala. Barbara Petenjak-Tanasković, Nikola Čita Kristić. Izvolite. Ovo je pjesma za sve one koje tuče nostalgija za nekim davnim vremenima iz djetinjstva. Ono što nam fali. Pjesma Barbarina To mi fali. Živim ja baš život dobar. Išao sam gdje sve nisam. Volio i voljen bio. Ne znam što to još bih htio. Imam sve, ali srce tuži sve više u davne snove. Lutaju mi misli moje, sjećanja se neka roje. Sanjam jednu kuću malu, staru kuću i šor dragi. Ganjak uski, molovani. Ej, to mi fali, to mi fali. Sanjam ono što sad nemam, perinu i ormar stari. Uštirkani krevet čisti gdje bi se od zime stisli. Stari bunar rasklimani, pod od zemlje umiveni, dome davni, to mi fali, to mi fali. Očišćene trotoare, mahovina cigle skrila, bake s maramom na glavi, to mi fali, to mi fali. Imam sve, ali ja bih dao mnogo toga što sad šljašti. Za vremena tiha, blaga, što ostaše tek u mašti. Hvala. Davorin Žitnik Žito. Baš mi je drago uvijek biti tu, lijepo vas sve pozdravljam poštovanjski. Rekao sam prošle godine da ću pokloniti za 30 godišnjicu Ljubice skulpturu. Evo je tu, ovo je Carrara. A ovo je hladnjak od kompjutera iz onih kanti. A zove se Okamine kompjuterskog vremena ciklus. Jerman je pisao o tom u knjizi Zagubljeni portreti. Minimalizam, ali meni se sviđa, ekipi se sviđa, bit će izložba. Evo vam poklanjam Vrazovoj Ljubici. Evo. Hvala. Obzirom da ovo festival ljubavne. Ni sam kad sam ovo objavljivao 95. nisam znao da ću čitat ove pjesme. Malo je u diskrepanciji moj izgled sa poezijom, ali računajte da je knjiga objavljena 95. a ja sam ovo pisao kad sam imao 27. Još kad sam i danas volim Lorku, ali kad je čovjek mlad, onda je puno zaljubljeniji u Lorku.
Na tvojim noktima plešu kraljevski cigani i ti pod bolerom bumbarovog leta otkrivaš vihroviti struk flamenko gitare. Princezo kastanjeta, što frizurom noći štitiš žudnju maslinika u vonju Andaluzije na svojim obrvama. Hvala. Ovo budem poslao. Hvala vam puno. Kad sam se zaposlao u Pučkom otvorenom učilištu Samobor prije nekoliko mjeseci, prvi i glavni zadatak bio je 30. Vrazova ljubica. Onak, za početak odmah, ali bez obzira na sve, ja mislim da imam najljepši posao na svijetu i ovom prilikom na kraju zahvaljujem svim mojim kolegima na povjerenju da su mi dali da sudjelujem i da budem dio 30. Vrazove ljubice. Vi ih možda sve ne znate, ali ih ja znam i oni znaju na koga se to odnosi. Hvala im na podršci, bilo mi je to jako bitno da ovo danas ipak ovako izdržamo do kraja, bez obzira što su bubice bile jako uporne. Za kraj imamo jedno iznenađenje za sve vas. Mladi glazbenici koji su večeras s nama, tražili su nas zbirku od prošle godine. Mi smo rekli može. A oni su rekli mi ćemo uglazbiti jednu od pjesama. Mi smo rekli može. Oni su rekli mi ćemo je izabrati. Jedno iznenađenje za vas, prepoznat će se netko od vas, ovdje je. Samo da se naši mladi glazbenici... Znači, to je pjesma koja se nalazi u zbirci koju ste danas svi primili. Svima hvala na današnjem dolasku. Pjesnike pozivamo poslije na malo druženje. I to je to. Evo ga, završavamo s jednim iznenađenjem. Mislim da će se pjesnik prepoznati ili pjesnikinja. Spremni? Hvala i vama puno. Izvolite. Dobijem jednu ovu molim. Kada vrijeme prođe i kad jesen zamiriše, kada posta starost dođe i kad padnu crne kiše, moje misli s tobom bit će. Pjevat ću ti pjesmu neku, s pahuljama zima sviće. Slike stare neka teku, a nema te, nema tebe, niti nas. Tek davna jeka tihi glas, zima je. Ona nosi što je bilo, sve što njoj si smeta, ko slomljeno to je krilo. Nema leta ovih ljeta, pjesmu neku, s pahuljama zima sviće, slike stare kad poteku. A nema te, nema tebe, niti nas. Tek davna je kad tihi glas, a zima je. Se tu gosti, zima primi cijelo biće. Sivili su tu horizonti, sebe duša izriče. Moje misli s tobom bit će, spjevat ću ti
pjesmu neku s bahuljama zima sviće. Slike stare kad poteku, a nema te, nema tebe, niti nas. Tek davna je ka isti glas, a zima je, zima je, zima je, i je ka ti. A što da kažem, iznimno sam počašćen što su izabrali evo moju pjesmu prošle godine sa Ljubice i ovako je prekrasno izveli, svaka čast. Ako vi ih tražite. Hvala lijepo ovim mladim ljudima, divni ste. Hvala vam.